Dragi moji, dobar dan i pozdrav s jedne prekrasne zagrebačke šetnice. Ovdje je, kao što vidite, jako hladno i sve je puno snijega. Osim toga, staza po kojoj hodam je jako zaleđena, tako da moram paziti da se ne razbijem. U ovom bih videu željela kratko predstaviti sebe i svoj kanal za učenje hrvatskoga jezika. Ja sam Paula, iz Zagreba sam, a po zanimanju sam magistra hrvatskoga i njemačkoga jezika. Najveći sam dio života provela ovdje u Zagrebu, a 2 godine sam živjela i u Njemačkoj, u Gissenu i Münchenu, gdje sam studirala i radila. Dosad sam radila kao lektorica i prevoditeljica za hrvatski i njemački jezik, te kao profesorica hrvatskoga jezika za strance u Münchenu i na hrvatskoj obali. Moji su učenici imali od 8 do 80 godina, a hrvatski su učili iz najrazličitijih motiva. Neki zato što su u Hrvatskoj pronašli ljubav svog života. Neki zato što su u Hrvatskoj pronašli kuću iz bajke. Neki zato što su u Hrvatskoj pronašli posao iz snova. U svojim videima razgovaram s obitelji i prijateljima o različitim temama, a cilj videa jest strancima približiti Hrvatsku i naš svakodnevni hrvatski jezik.
Nadam se da će na ovom kanalu svatko pronaći nešto za sebe i želim vam puno sreće, uspjeha i radosti u učenju hrvatskoga.